Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nastavljajući tradiciju odanosti Petrovoj stolici, iskazanu 70. u prigodi kanonizacije prvog hrvatskog sveca, te hodočašćem o velikom jubileju 2000. godine, za nama je i petodnevno hrvatsko zahvalno hodočašće u Rimu u godini vjere. Vjernici svih hrvatskih biskupija i nadbiskupija, predvođeni svojim pastirima, vratili su se s grobova apostolskih prvaka, osnaženi zajedništvom, molitvom i pjesmom. S njima je bio i Goran Perić. Od krajnjega istoka Hrvatske sve do krajnjega juga. Svi putovi ovoga su tjedna vodili u Rim. Autobusima, brodovima i drugim vozilima 5000 Hrvata pošlo je na zahvalno hodočašće Svetom ocu Benediktu XVI. Vječni grad privlači ljude iz cijeloga svijeta, a nekoliko dana bio je snažno obilježen hrvatskom prisutnošću. U Rimu vjernici osjećaju izvore kršćanstva, blizinu apostola Petra i Pavla. Liturgijska slavlja u papinim bazilikama Svetog Ivana Lateranskog, Svete Marije Velike i Svetog Pavla izvan zidina ostavila su snažan pečat u srcima vjernika. Pohod svetim stubama, za koje predaja drži da su iz Pilatove palače u Jeruzalemu, te Kalistovim katakombama, u kojima su pokopani mnogobrojni mučenici, hodočasnike podsjećaju na izvor i snagu vjere. Hrvatski hodočasnici u Rimu najviše su se veselili susretu sa Svetim Ocem. S posebnom radošću pozdravljam vas, hodočasnici Hrvatske, koji ste došli predvođeni vašim pastirima. Zahvalite za moj apostolski pohod vašoj domovini prošle godine. Obitelj, vjera i evangelizacija nerazdvojno idu zajedno, rekao je Papa, podsjetivši na svoj apostolski pohod u našoj domovini. Ja sam ganuta do suza, presretna sam i zahvalna sam dragom Bogu da sam ovog časa ovdje da mogu izraziti ovo zadovoljstvo sa ovolikom masom ljudi. Veličanstveno. Puno je srce, teško je to opisati, mislim to treba doživjeti. Silno sam uzbuđena, presretna, puna, prekrasna. Evo, ne mogu vam opisati koliko je posebno. Središnje misno slavlje za sve hrvatske hodočasnike bilo je u bazilici Svetog Petra u Vatikanu. Snažno se osjećala pripadnost i jednoj vjeri i jednoj crkvi, ali i zajedništvo hrvatskog naroda. Evo, želimo doista s ovim hodočašćem stati pred sebe i zapitati se kako stoji s našom vjerom. A isto tako bismo htjeli produbiti tu vjeru. Htjeli bismo da ona bude doista vjera koju čovjek ne samo u sebi drži, nego koju svjedoči u današnjem svijetu, koji doduše ne pokazuje toliko interesa za vjeru, ali na kraju krajeva uvijek se čovjek nađe pred velikim svojim životnim pitanjem tko sam, što sam i kamo idem. Tjelesno umorni, ali duhovno obogaćeni i radosni, hodočasnici su krenuli natrag u svoju domovinu. Ja sam jako sretna i zadovoljna ovo jedinstvo koje je bilo sa svećenicima i cijelim našim narodom i blagoslov koji smo izmolili za našu domovinu i za sve obitelji. Jedan veliki, prije svega vjerski doživljaj, znači ispunjenje duhom, apsolutno. Svoje te veličine koje ovdje možemo vidjeti, crkve, bazilike, znači grob Svetog Petra. Zadovoljna u duši i u srcu i opuštena. To mi je jedno putovanje bez da nikad ne zaboravim. Opširniju priču